uz moju bih dalje je bliže. Liderima probosanskih stranaka iz Srebrenice upućen je apel za zajednički nastup na predstojećim lokalnim izborima u Srebrenici. Predstavnici Bošnjaka očekuju da bi jedinstvo donijelo pozitivne promjene. U oktobru 2020. godine slijede lokalni izbori i sudbinska prilika da se stvari okrenu u korist boljeg sutra. Zato se posljednjih mjeseci u Srebrenici okuplja, razgovara i traga za tačkom koja će okupiti i pomiriti narod, tvrde u otvorenom pismu bošnjački predstavnici iz Srebrenice. Pozivaju i one s kojim se razlikuju po ideološkom određenju da pomognu i prekinu podjele i sukobe u političkom životu Bošnjaka povratnika u RS. Vrijeme je za toliko čekano probosansko jedinstvo, jedinstvo koje se neće lomiti na nekoliko fotelja i sitnih interesa u kojem nećemo razgovarati kao da je jedino važno gdje ću biti ja, već gdje će biti generacije naše djece. Vrijeme je da se okupimo i uradimo sve što možemo, da se pripremimo na mobilizaciju i toliko potrebne promjene u Srebrenici. Apel je obraćanje svim moćnim i velikim političkim strankama koje zajedno mogu formirati jedinstven blok, kako u Srebrenici, tako i u Bratuncu, Prijedoru i drugim mjestima, jer život povratnika u RS nije jednak kao u Federaciji. Svi ti ljudi koji se tu potpisali su ljudi od uticaja i sigurno ljudi koji sigurno, bar ovdje u Srebrenici, imaju 80% legitimne podrške naroda. Svi mi smo bili na određenim listama, dali određene rezultate i na proteklim opštim izborima i na drugim, tako da svako onaj ko naruši ovaj naš zajednički nastup, on će biti onaj koji ugrožava potencijalno jedinstvo i način će veliku štetu za sve nas koji ovdje živimo. Probosanske snage s prostora federacije već su se jednom okupile u građanskoj koaliciji 1. mart 2012. godine pod vodstvom Emira Suljagića za zajedničko djelovanje u RS-u na izborima gdje su i ostvarili rezultat. Nakon toga nijedan poziv na ujedinjenje nije polučio rezultatom, a 2016. godine bošnjački predstavnici izgubili su načelničko mjesto u Srebrenici. Mislimo da je Srebrenica mjesto gdje se može ujediniti sve ono što politike razdvaja i u Sarajevu, i u Srebrenici. Mislimo da Srebrenica mora i treba biti svima nama nešto što je izvan bilo kog pojedinačnog i stranačkog interesa. Ja sam sa mojim prijateljima iz 1. marta taj proces tada vodio i ne treba puno bježati od tog koncepta. Potpisnici otvorenog pisma poručuju kako je vrijeme za preuzimanje odgovornosti za jedinstvo u vremenu kada Srebrenicom vladaju oni koji negiraju genocid, kada nema donacija, kada odlaze i privrednici i mladi.